koji tvrde da uočavaju ipak bliskost i razumijevanje između Mosta i Milanovića, najdalje ide Plenković koji vas naziva njegovim saborskim klubom. Pa dobro, možda je odnos Plenkovićev osobni prema Mostu i prema Milanoviću istoznačan, pa nas onda nekako povezuje. Osjeti se ta ljubav Plenkovićeva i prema Milanoviću i prema nama, pa otud to povezivanje. Ali bilo je puno situacija gdje se mi s Milanovićem nismo slagali. Dakle, i sam sam ovdje vama kritizirao neke poteze. Tako da, i evo, pitali ste me s čim se još slažem, iznio sam Bosnu i Hercegovini, slažem se u odnosu prema epidemiji. Dakle, sasvim je jasno da smo mi kroz cijelo ovo vrijeme imali uskraćivanje ljudskih prava i sloboda koje je bilo neutemeljeno, koje je bilo zapravo toliko snažno da nije imalo nikakvog utemeljenja u stvarnosti. I sada svi plaćamo posljedice. Tko će odgovarati za to? Tko će odgovarati za rast cijena? Tko će odgovarati za inflaciju? A to je politika do koje nas je doveo lockdown, do koje su nas doveli oni koji su zagovarali strože mjere. A pokazalo se da te strože mjere nigdje nisu imale bilo kakvog učinka.